Na kraju školske godine ja sam prošao pecu, pa me tata odveo u jednu slasčadnu I rekao, uzmi šta god hoćeš. Ja sam pojao 4 šampite I kad sam ih pojao, povraćalo mi se. Tata se nasmio I šapnuo mi. Vidi sine kako u životu ne valja biti odličan. Ja sam znao da tata tako ne misli, već se samo šali. A kad sam ukazao da su mene odabrali da predam pionirsku štafetu predsjedniku Zvorničkog steza, tata je prestao da se šali. Nije više išao u banju Koviljaču po robu, nego je stalno hodao kroz kuću I govorio, Bože dragi, samo da se ne spetlja pred predsjednikom.